Plan cijepljenja podrazumijeva distribuciju cjepiva po županijama na principu jednakosti i solidarnosti. Prioritet u imunizaciji na početku će biti zdravstveni radnici i osobe treće životne dobi, prvenstveno u domovima za stare. Dolaze cjepiva odobrena u Sjedinjenim Američkim Državama i Europskoj uniji. Moram reći da smo mi obezbijedili i hladni lanac i sve je spremno za prijem prve vakcine koja treba doći, kao što znate, kraj januara, početak februara, odnosno u tom vremenskom periodu je najavljena. Količina je još nepoznata zato što očekujemo od Ministarstva civilnih poslova da saznamo i koja je to količina. Prve manje doze cjepiva koje stignu bit će skladištene u Mostaru. Na sam nacrt plana cijepljenja dolaze i kritike. Koliko je plan cijepljenja moguće provesti u praksi sa trenutačnim brojem kadrova? Mi očekujemo dakle ili pomoć zavoda koji su također primarna zdravstvena zaštita gdje ima znatan broj ljekara u kantonu Sarajevo, a da ne pripadaju Dom zdravlja kantona Sarajevo, ili očekujemo pomoć direktno Domu zdravlja u kadronskom smislu. U svakom slučaju nama pomoć u ljudstvu će trebati. Svaki zdravstveni radnik bit će upoznat u načinu skladištenja, čuvanja i uporabe cjepiva. Međutim, određeni broj zdravstvenih radnika nije se prijavio za cjepivo iz prve pošiljke koja treba doći. Bojazan od cjepiva imaju i građani. Mislim da u toj vakcini se nalazi nešto što ja ne znam što se nalazi. Pa kako da ne vidiš? Ali nema, sporo ide ta vakcina. Nema potrebe. Ima vitamina, voća i povrća. Svakako, pa korona je smrtonosna bolest, nisi niko ništa bude bolestan. Koliko su vlasti radile na promociji važnosti imunizacije? Pojedini stručnjaci kažu vrlo malo. Naši građani još ne znaju na koji način je razvijeno cjepivo, koliko cjepivo štiti, kolike su nuspojave, koliko imunitet traje. Zbog nedostatka zvaničnih informacija, građani se okreću neprovjerenim izvorima na internetu. I mislim da je to nešto što će nam se obiti o glavu i kada dobijemo vakcine, bojim se da ti antivakcinalni lobi su jači i oni su glasniji i brojni ljudi će s pravom odbiti to cijepljenje. Razumijete? Tada više nije pitanje imamo li vakcinu, nego kome ćemo dati tu vakcinu. Kolika god je nepoznanica samo oboljenje koje stvara koronavirus, nepoznanica su i cjepiva koja su razvijena u posljednjih godinu dana. Ipak, medicinski stručnjaci su saglasni da cjepivo nije lijek, ali jeste sredstvo kojim će se pandemija staviti pod kontrolu.